Dobar dan svima, evo htio bih vam predstaviti našeg novog igrača, on je igrač Rijeke već tjedan dana, međutim nije mogao biti tu zbog reprezentativnih obaveza. Radi se o Marku Vešoviću koji nam je došao na posudbu iz talijanskog prvoligaša Torina. Dogovorili smo jednogodišnju posudbu uz naravno mogućnost nastavka suradnje. Želim Marku svu sreću u dresu Rijeke i da nastavi tamo gdje je njegov otac stao u dresu našeg kluba. Eto, došao sam sinoć kasno, danas sam već odradio jedan trening sa ekipom. Nadam se da ću što prije da se uklopim u zamisli trenera i da se što prije adaptiram na ekipu i nadam se da ću da pomognem ekipi svojim partijama da napravimo svi zajedno jedan dobar rezultat. Evo, hvala za sada. Marko, gospodo, pitanja, izvolite slobodno. Jeste, pričali smo ovih dana od momenta kad je Rijeka postala jedna opcija za mene. Prvo sam se posavjetovao sa ocem koji je ovdje igrao, koji je prošle godine bio na stažiranju za profi licencu i zaista mi je prenio lijepe utiske. Ispričao mi je samo lijepe riječi o Rijeci, o gradu, o klubu i sam sam imao prilike evo da se uvjerim. Gledao sam i par utakmica ove kvalifikacije za Ligu Europe i vidim da je klub dosta ozbiljan, da je već druga godina za redom kako se igra Liga Europe i to je zaista jedan pokazatelj dobrog rada. Opet ponavljam, došao sam tu sa velikom željom i sa motivom da igram i kažem da ću, nadam se da ću što prije da se uklopim u sistem trenera i da počnem da pravim rezultat sa ekipom zajedno. Mislim da je ovo velika šansa za mene. Mislim da Rijeka ništa manji klub od Torina nije, samim tim igra se i Liga Europe, tako da na meni je opet da dokažem da treba da igram tu. Kao što sam rekao, imam veliki motiv, veliku želju, tu ću biti narednih godinu dana i nadam se da ću to pokazati.